Nakon Škotske, Hrvatska je doživjela poraz i od Belgije u Maksimiru, koja je tako izborila izravni plasman na svjetsko prvenstvo, a Hrvatsku ostavila u neizvjesnosti posljednjih 90 minuta u Glasgowu. Vrlo dobro otvorila je susret Hrvatska, kontrolirala zbivanja na terenu, Belgiju praktički držala u laganom obruču u prvih 15 minuta. Onda neobjašnjivo griješi Perišić, poklanja loptu Defuru, koji sjajno gura za Lukakua, kojemu nije teško zaobići Pletikosu i zabiti za 1:0. 7 minuta prije kraja prvoga dijela opet je Belgija postigla pogodak iz ničega. Hrvatska je izvodila slobodni udarac na rubu belgijskog 16-terca i izgubila loptu, a Witsel je vidio bijeg Lukakua i Belgija je ubrzo imala 2:0. Jedina prava prilika Hrvatske došla je u 45. nakon ubacivanja Strinića. Glavom je pucao Mandžukić, ali je fantastično reagirao Courtois. Hrvatska je solidno igrala u nastavku, a do pogotka nade stigla je tek u 83. minuti. Vida je ubacio nisku loptu, Kalinić nije najbolje zahvatio, belgijski vratar ju je odbio, a Kranjčar prihvatio i silovito potegao te nas vratio u igru. Nažalost, u preostalom vremenu nije bilo pogotka za bod koji bi bio ravan pobjedi Hrvatske.